Poštovane kadetkinje i kadeti, od danas časnice i časnici Hrvatske vojske, poštovani obitelji, prijatelji, poštovani admirali, generali, vojni zapovjednici, časnici. Na današnji dan, 30 godina, okvirno, nakon najslavnijih i najtežih dana hrvatske povijesti, vi ste generacija koja je bila promovirana i stupa u redove Hrvatske vojske, vi ste hrvatska budućnost, vojna budućnost. Ponosni smo na vas, a vi budite ponosni na ono čemu ćete služiti. To je Hrvatska domovina, vaš zadatak je zaštita njezinog integriteta, teritorija, svega onoga što demokratske vojske u demokratskim državama, u kojima civilne vlasti upravljaju, ali vojska nosi u teškim trenucima onaj najteži teret. Taj teret i te trenutke trebamo izvući. Republike Hrvatske i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske Zorana Milanovića. Načelnika zapovjednika Hrvatskog vojnog učilišta general pukovnika Matu Pađena. Zapovjednika Hrvatske kopnene vojske general pukovnika Borisa Šerića. Generalnog vikara vojnog ordinarijata monsignora Don Marka Medu. Večerali oko vatre te se družili na predavanjima i vježbama. Stoga, dobro je da svi zajedno upamtimo što su sve prošli kroz ove 4, odnosno 5 godina.